Bitno je tko nam odgaja mlade. Gospođa Linda Milani osoba je kojoj definitivno biste se usudili ostaviti svoje dijete jer bi uz lijepu pažnju mnogo toga i naučilo. Gospođo Linda, vaš rad seže mnogo godina iza nas. Možete nam nešto reći o početku vaše udruge za koju se kaže da je čak prva udruga u Hrvatskoj osnovana? Jeste, tako je. Udruga je osnovana 1991. i prva je udruga u Hrvatskoj tog tipa. Naravno, ona je no profit, neprofitabilna udruga i 33 godine djelujemo vrlo uspješno. Ne znam šta da nabrojimo, milijardu nagrada koje smo pokupili na svim festivalima. Inače smo ambasadori istarske glazbe u cijeloj Europi i u svijetu i radimo sa djecom od 3 godine nadalje. Studio Zaro ima baletni studio i glazbeni studio, 4 zborova različitog uzrasta i instrumente predajemo na jedan izuzetan modran način. Kako sve to stižete? Koja je vaša tajna koju bi ipak nam ovaj put otkrili da se drugi inspiriraju učiniti nešto ovako poput vas? Nema tu tajni. Treba jako puno raditi i treba voljeti ono što se radi i shvatiti da si sretan, jer ja sam najsretnija žena na svijetu, jer svaki dan gledam u djecu koji su mene izabrali za provesti vrijeme sa mnom i šta je tu ljepše, ništa ne postoji ljepše, ali inače sam i slobodna u svemu, kako si zamislim, tako si napravim. Inače sam i skladatelj, pišem pjesme za moje zborove, koje su i priznate naravno. Imam 22 CD-a iza sebe, više od Beatlesa, reći ću. I sad radim isto na novom CD-u koji će promovirati talijanski dijalekt kao didaktičko sredstvo za sve škole, udruge ili organizacije koje uče talijanski jezik. Hvala vam lijepo, a vama želim da širite sreću kao naša Linda.